Najprije čestitke mojim igračima na dobroj borbi. U prvom poluvremenu nismo igrali dobro, spasio nas je Lovre Karlinić 2-3 navrata, Dinamo je bio bolji. U drugom poluvremenu mislim da smo preokrenuli tog događaja, bili smo opasni. Isto tu smo imali pre kraja dve čiste šanse, na kraju rezultat najpravedniji. Hvala pre svega našim navijačima kojih nema takvih u Hrvatskoj, koji su s nas tako zdušno borili na gostovanju. Za mene dobar sportski doživljaj, možda jedino što mene smeta kao sportaša su te petarde što se bacaju u teren. A sve ostalo dobro, nije bilo golova, što znam zbog njih ljudi dolaze, ali je bilo puno prilika sa obje strane. Čestitke i Dinamo na sportskoj borbi. I ako hoćete nešto više, molim pitanja. Ma, kazao sam već prije, ja uopće nisam zadovoljan igrom u prvo poluvremenu, previše smo nabijali balon po zraku i lopta nije išla od noge do noge. Nisu imali igrači jednostavna rješenja, više su razmišljali o Dinamo u igri nego u svojoj, tako da zaista nisam zadovoljan, to sam igračima i kazao, da mi smo došli tu po pobjedu. Ja onako svoje dužno poštovanje do najboljih hrvatskih kluba posljednjih 10 godina, ali mislim da se Hajduk diže, da je u posljednje utakmice igrao puno bolje nego danas u prvom poluvremenu, a u drugom poluvremenu već malo bolje, a još ne to što ja želim. Znači, brži protok lokte prema napred, još previše se momci ne uključuju, centra šuti sa strane nam nisu idealni, puno grešimo oko toga. Isto kao kolega Petar ukazao, puno isto grešimo još u dodavanju lopte i primanju prema napred, ali svejedno u celom utisku ipak taj bod nije neuspjeh. Ne, nije kao pobjeda, to je samo bod, pobjede se broj 3 boda. Ne, gledajte, ako svoj bod na maksimiru, to nije neuspjeh, to sam kazao. Ja sam samo kazao da nismo najbolji igrali prve probleme, da sam očekivao to više force, više igre prema napred, više pritiska. Ali Hajduk, kako sam kazao, se diže. U posljednji mjesec dana imamo dobre rezultate i tvrdi rad, samo treba prema napred. Prije isto kao Dinamo, malo nas je sputavalo taj ritam četvrtak nedelja evropske utakmice, nismo puno trenirali, sad smo počeli u posljednji mjesec dana ozbiljno trenirati, tvrdo raditi, ja mislim da će se Hajduk dizati iz tjedna u tjedan. Vrlo sam zadovoljan igrom, tako Memole, Ismailija, koja zbog povrede sam trebao zameniti i posle Juranovića. Tako da oni su bili danas baš taj dobri dio momčadi, možda smo malo zakazali ofenzivni vezni igrači i napadači u prvom poluvremenu, ali u drugom poluvremenu sa zadovoljan igrom. I Honza i Ismail dobili su jake udarce, iskrenuli isto ligamente, verovatno. Ismail je htio da igra, ali prvo je zdravio mladog igrača. Izvadili smo ga u savjet doktora i fizioterapeuta koji je momak htio da igra, ali bilo bi previše opasno. Isto Frank nije već tražio prije izmenu. Posle udarca još mu je pao suprotni igrač na nogu. Isto su tu ligamenti. Nikola nije danas dao ono to što on može. Nije igrao loše, ali puno više je sposoban i treba da se više upusti. Previše je pritiska sa strane, naročito medija i svih ostali na njega. On još nema ni 19 godina, on je bisera hrvatskog nogometa, treba momak da se upusti i doći će njegovo vreme sigurno.